Jedan od najboljih hrvatskih sportaša svih vremena, košarkaš Krešimir Ćosić, umro je u Washingtonu 25. svibnja 1995. u 48. godini. Krešo je rođen u Zagrebu 1948. a u ranoj je mladosti otišao u Zadar, grad koji je volio i koji je volio njega, grad u kojem je naučio igrati košarku. Najveći dio karijere proveo je u Zadru. Presudan događaj u njegovom životu bio je odlazak na studij u Ameriku. Ćosić je postao najbolji igrač svoje sveučilišne momčadi, a na draftu za NBA ligu izabrali su ga LA Lakersi. Krešo je ipak odlučio vratiti se u Europu, pa je igrajući u Italiji, Zadru i Ciboni stekao epitet najboljeg europskog košarkaša. S reprezentacijom je Krešo Ćosić osvojio sve što se osvojiti dalo, nastupivši više od 300 puta za reprezentaciju Jugoslavije, uz mnoge druge medalje okitio se naslovima olimpijskog pobjednika te svjetskog i europskog prvaka. Krešo Ćosić bio je igrač ispred svog vremena, prvi centar koji je mogao organizirati igru. Imao je izuzetan osjećaj za prostor i raspored igrača na terenu, pravodobno je dodavao sve što nijedan centar prije njega nije mogao. Osim u sportu, Krešimir Ćosić se istaknuo i u diplomaciji kao ministar savjetnik u Veleposlanstvu Republike Hrvatske u Washingtonu. Najveće košarkaško priznanje dobio je još za života kada je nominiran u Američku kuću slavnih. Tu počast nije doživio, ali njegov dres ipak je podignut među besmrtne. Domovina Hrvatska odužila mu se nazvavši državno kup natjecanje Kupom Krešimira Ćosića.